Barok je književno razdoblje u trajanju od 16. do 18. stoljeća. Riječ barok dolazi od portugalske riječi baroko, što u prijevodu znači biser nepravilna oblika. Naime, barok se javio u Italiji i vezan je za grad Rim. Tada se širi Europom i postaje prvi globalni stil. Pojavljuje se u zemljama kao što su Francuska, Engleska, Njemačka i Austrija. Književno razdoblje u trajanju od 16. do 18. stoljeća. Riječ barok dolazi od portugalske riječi baroko, što u prijevodu znači biser nepravilna oblika. Naime, barok se pojavio u Italiji i vezan je za grad Rim. Tada se širi na Europu i postaje prvi globalni stil. Pojavljuje se u zemljama poput Francuske, Engleske, Njemačke i Austrije. Za kraj slajda jedan kratki zadatak. Pokušajte na temelju ovih fotografija navesti neka obilježja baroka, a na sljedećem slajdu ćete saznati točne odgovore. Glavne značajke baroka su kičenost i gomilanje ukrasa, a stilsko izraženo sredstvo koje se pojavljuje gotovo u svakom dijelu je hiperbola. Glavne teme su duhovno-religiozne. U središtu svijeta je Bog, te dolazi do refleksivnosti, gdje čovjek sumnja u samoga sebe, jer se kose dvije stvari. To su crkveni zahtjevi i čovjekovi vlastiti užici. U vrijeme baroka asimetrija zamjenjuje simetriju. To znači da nema posebnog dijela teksta koji je bitniji od ostalih. Svi su jednako bitni i smatraju se kao velika cjelina. Glavna izreka baroka je memento mori, što znači sjeti se da si smrtan, a na sljedećem slajdu ćemo vam je malo bolje predstaviti. Prvi predstavnik lirike je Giambattista Marino. On u prvi plan stavlja maštovitost, a ne izricanje osjećaja. Začetnik je pjesničkog stila marinizma. Drugi predstavnik je Luis de Góngora y Argote. On je pisao po uzoru na stare španjolske pjesničke oblike i započeo je pjesnički stil gongorizam. Epiku predstavlja Torquato Tasso sa svojim epom Oslobođen Jeruzalem, u kojem je opjevao prvi križarski rat. Dramu predstavlja Pedro Calderón de la Barca. On u svojoj drami Život je san s mnoštvom refleksija o prolaznosti i o snazi razuma zaključuje kako život je san koji se brzo završi i stoga treba tražiti trajne duhovne vrijednosti. Giambattista Marino najpoznatiji barokni književnik. Rođen je u Italiji 1569. godine. Začetnik je marinizma, o kojem ćemo vam nešto više reći na sljedećem slajdu. Čak je 2 puta bio u zatvoru. Prvi put je uspio pobjeći iz zatvora te se zaputio u Rim. Putujući iz Rima u Veneciju, Marino je 1602. godine objavio djelo Rime. Njegova lirika, puna neobičnih motiva, nejasnih metafora, igara riječi i zvuka, ima svrhu da izazove čuđenje čitatelja. Nakon što je odslužio drugu kaznu zatvora, otišao je u Francusku gdje je tiskao svoje najznačajnije djelo. To je bio veliki mitološki spjev naziva Adone. U Parizu se Marino obogatio pa se vratio u Rim gdje su ga dočekali s počastima.
Godine 1625. preselio se u Napoli, gdje je iste godine i umro. Giambattista Marino najpoznatiji je barokni književnik. Rođen je u Italiji 1569. godine. Začetnik je marinizma. Čak je 2 puta bio u zatvoru. Prvi put je uspio pobjeći iz zatvora te se zaputio u Rim. Putujući iz Rima do Venecije, Marino je objavio djelo Rimet. Njegova lirika puna je neobičnih motiva, nejasnih metafora i igara riječi i zvuka, te ima svrhu da izazove čuđenje čitatelja. Nakon što je odslužio 2. kaznu zatvora, otišao je u Francusku gdje je tiskao svoje najpoznatije djelo. To je bio veliki mitološki spjev naziva Adone. U Parizu se Marino obogatio te s tim bogatstvom vratio u Napolj 1625. godine, gdje je iste godine i preminuo. Marinizam je pjesnički stil koji se temelji na gomilanju suvišnih riječi i fraza, a primjer marinizma imate na slajdu, to je pjesma Pjevač. Cilj marinizma je bio od nečeg nagomilanog doći do smislenog. Dakle, od izrazito puno stilskih izraženih sredstava, neobičnih motiva, do pjesme koja zapravo ima smisla i koja nosi neku veliku poruku. Luis de Góngora y Argote je španjolski barokni pjesnik. Rođen je u plemićkoj obitelji 1561. godine. Góngora je najprije pisao u duhu tradicionalne narodne poezije, ali se nakon toga okrenuo romanci u kojoj je i usavršio svoje pjesništvo. S vremenom je i počeo tražiti svoj pjesnički stil. Njegove pjesme bile su pune mitološke simbolike, zbog svojih obilježja pristupačne samo obrazovanim čitateljima. Góngora je glavni predstavnik kulteranizma, nazvanog i gongorizam po ovom pjesniku. Najznačajnija djela su mu Samoća, Polifen i Galatea. Za života je bio veliki rival također baroknom pjesniku, Francisku de Quevedu. Cijelog života optuživali su se međusobno za razne gadosti, sve dok Queved nije kupio kuću Góngore samo kako bi ga izbacio iz nje. Pjesnik se tada, već načetog mentalnog zdravlja, morao vratiti u rodnu dobu gdje je u siromaštvu umro godinu dana kasnije. Gongorizam je stil španjolskog baroknog pjesništva. Osnovni jezik mu je latinski. Pjesma Sad na zvoniku je primjer gongorizma. U ovom pjesničkom stilu možemo primijetiti obilježja općenito baroknog pjesništva poput hiperbolizacije, metafore, inverzije, no poslije iznimka. Ovdje se pojavljuje umnožavanje riječi, pa tako žito postaje zlato, a luna snijeg. Djelo Oslobođenje Jeruzalem je po 20 pjevanja. Ovim dijelom Torquato Tasso prikazuje prvi križarski rat koji je trajao od 1096. do 1099. u kojem se kršćani sa svih strana svijeta ujedinjuju u borbi protiv muslimanske vlasti u Jeruzalemu s glavnim ciljem oslobađanja kršćanskih svetih mjesta te groba Isusa Krista. Stoga je u središtu ovoga dijela odnos s Bogom, što je također odlika baroknoga pisanja. Ovdje nalazi se definicija invokacije koja kaže kako je invokacija zazivanje nekog višeg bića prije izvršavanja čina kao uvid u književnim dijelima, a vrši se kako bi to više biće imalo milosti prema pothvatu koji čovjek namjerava poduzeti. Sada prelazimo na epiku. Predstavnik je Torquato Tasso sa svojim dijelom Oslobođenje Jeruzalem. Tasso je prikazao prvi križarski rat u kojem se kršćani sa svih strana svijeta ujedinjuju u borbi protiv muslimanske vlasti u Jeruzalemu. Glavni cilj je oslobođenje kršćanskih svetih mjesta, grob Isusa Krista. Stoga je u središtu ovog dijela odnos s Bogom, što je također odlika baroknog pisanja. Na slajdu se nalazi primjer invokacije. Invokacija je zazivanje nekog višeg bića prije izvršavanja čina kao uvod u književnim dijelima, a vrši se kako bi to više biće imalo milosti prema pothvatu koji čovjek namjerava poduzeti. I za kraj drama. Predstavnik je Pedro Calderón de la Barca i njegovo djelo Život je san. Likovi djela su opisani kao osobe s negativnim osobinama, koje se tijekom daljnje radnje mijenjaju pozitivno. Dobro pobjeđuje zlo, bajkovitost.
Sve su to obilježja ove drame koje uobičajeno prepoznajemo u bajkama. Opća dilema dijela poučava prethodi li san buđenju ili buđenje snu u stvarnom životu. Drama je pomogla autoru da izrazi svoje mišljenje o ulozi odgoja u životu, o sudbini koja visi nad čovjekom i tu se postavlja pitanje možemo li mi utjecati na sudbinu. Na slajdu je prikazan citat iz ovog dijela koji nas potiče na razmišljanje sanjamo li samo ono što preživljavamo. Barok u Hrvatskoj traje tijekom 17. stoljeća. Književnost je bila vezana za protoreformaciju, odnosno katoličku obnovu kojom se nastoji suzbiti protestantizam. Barok se još naziva Isusovački stil jer je osnovan novi katolički red, Isusovački red koji otvara škole. U tim školama šire duh katoličke obnove i poučavaju o religioznosti. Prve takve škole osnovane su u Varaždinu, Požegi i Zagrebu u 1607. godine. Teme su se razvijale po regijama države. U Dubrovniku prevladavaju dijela s naglašenim umjetničkim karakteristikama, a u sjevernoj Hrvatskoj i Slavoniji prevladavaju tekstovi namijenjeni vjerskoj pouci. Hrvatska se barokna književnost razvijala po regionalnim krugovima. Djeluju 4 književna kruga. Prvi, najveći i najznačajniji svakako je Dubrovački krug u kojemu možemo priključiti Dalmaciju jer su dalmatinski pisci u svemu ugledani na Dubrovčane. Najznačajniji pisci ovoga kruga su Ivan Bunić Vučić, Ignjat Đurđević, Junije Palmotić, a najveći pisac baroka svakako je Ivan Gundulić. Drugi je književni krug Kajkavski. Najistaknutiju ulogu u njemu ima Juraj Habdelić. U Banskoj Hrvatskoj djeluje Ozaljski književni krug okupljen oko Petra Zrinskog. Posebnost ovoga kruga je u tome što objedinjuje sva 3 narječja. Jezik je kajkavski pomiješan sa štokavsko-ikavskim elementima. Predstavnici ovoga kruga uz Petra Zrinskog su Katarina Zrinska, Fran Krstov Frankopan. 4. krug čini Slavonija po kojoj je i dobio ime. Za ovaj je krug najznačajniji Isusovac Antun Kanižlić, koji piše vjersko-moralna djela. Kako bi se vjerski duh podigao i učvrstio, nije bila dovoljna samo misionarska i propovjednička riječ, nego se iskazala potreba za knjigom na narodnom jeziku. Tako je nastala bogata nadbožno poučna književnost na narodnim jezicima. Osim neupitnih praktičnih ciljeva, ova je književnost potaknula pitanje književnog jezika. Ivan Gundulić rođen je u Dubrovniku 8. siječnja 1589. godine. Dobio je status najvećeg baroknog pisca Hrvatske. Njegov književni rad počeo je pisanjem drama u stihu i vjerojatno pjesama. Najčešći stih Gundulićevih dijela je stosmjerac, a strofa Katrena, no javljaju se i drugi oblici. Također je bio prepoznatljiv po svojim metaforama, kontrastima, poredbama i domišljatošću pri iznošenju vlastitih misli. Najpoznatiji je po baroknoj poemi ili plaću Suze sine razmetnog. Još neka značajnija dijela su Osman i Dubravka. Pjesnik je živio mirno i povučeno, zbog čega je dobio nadimak Mačica, odnosno Mačkica. Gundulića se danas smatra pjesnikom za sva vremena, što dokazuje njegov lik na novčanici od 50 kuna i spomenik u gradu smrti, Dubrovniku. Citat iz Dubravke. Primorja naša sva u ništa sjela zbi. Dubrava sama ovovlada se po sebi. Po njih svijeh srdita zvijeri trči i rži, i grabi i hitra i u nohtije sve drži. Toliko je vladanje silno u nas, da se ti, žena, djeca, imanje, ne možeš tvorijeti. Dakle, ovaj citat je zapravo razgovor 2 lika iz Dubravke, Ribara i Radmija. Naime, govori o sudbini cijele Dalmacije koja pod mletačkom vlašću boje se neprijatelja. Ne samo zbog okupacije rodnog mjesta, već i zbog vlastite žene i djece. Što više, mletačka je moć toliko jaka da oni više ne osjećaju ni da im njihove žene, djeca i imanja pripadaju. Suze sine razmetnog je barokna poema ili plać koja ima temu iz Lukina evanđelja. Govori se o izgubljenom sinu koji se skrušeno vraća ocu nakon što je potrošio novac od imanja, a on ga prima u okrilje. Djelo se naziva plaćem jer se u ovakvim religioznim baroknim poemama redovito radi o griješniku koji se kaje plaćući. Poema ima 3 plaća. Prvi je sagrešenje, a glasi: glavu, čelo, oči, uši.
usta, grlo, ruke i noge, i u tijelu i u duši, opak i pun zlobe. Vas naman se viđah grda, vrh nakazi, vrh svijeta srda. Dakle, ovaj citat nam pokazuje kako se razmetni sin osjeća kao zvijer pun zlobe jer je sagriješio. Poslije sagrešenja dolazi spoznanje. Pa poslušajmo. Tako i more u tišini, s kraja pomorca u plav zore, a kad ga ima u pučini, skoči i uzavri na valove i u potopu kina njori, prije smrti grob mu otvori. Dakle, ovaj citat nam pokazuje razmišljanje grešnog sina u trenutku spoznaje grijeha, te na kraju nam ostaje skrušenje. Dar bi njegovma sloboda, pravdu i milost ume stavi, gospodarstvo mi vječno poda, vrh stvorenja svojega uslavi. Jer htije da sam čovjek vlada, od istoka do zapada. Dakle, ovaj posljednji citat nam daje do znanja da Bog daje izbor. Hoćemo li ostati na pravom putu ili sagriješiti, ali nam daje i priliku oprosta ako izgubljeni čovjek uvidi pogrešku i pokaje se. Sada nastavljamo sa predstavnicima Dubrovačko-dalmatinskog kruga. Ovdje imamo Junija Palmotića, Ivana Bunića Vučića i Ignjata Đurđevića. Pa krenemo od početka. Junij Palmotić rođen je u Dubrovniku 1607. godine kao član ugledne vlastelinske obitelji. Autor je mnogih melodrama. Melodrame su dramski oblik u kojem se neki dijelovi pjevaju, a nastala je u baroku kao rezultat pokušaja da se obnovi antička tragedija. Između ostalih, Palmotić je napisao melodramu Pavlemir. Djelo je dobilo ime po glavnome liku, a to je unuk prognanog kralja Radislava, koji se vraća iz Rima na djedovsko prijestolje. Tema je preuzeta iz ljetopisa popa Dukljanina. Ivan Bunić Vučić jedan je od predstavnika Dubrovačko-dalmatinskog kruga u hrvatskoj književnosti baroka. Pjesništvom se bavio najvjerojatnije u mladosti. Najvažnije djelo mu je Kanconjer plandovanja, kojim nastavlja petrarkističku tradiciju, ali unosi barokni značaj poput refleksije prolaznosti, metafore, kontraste, poredbe. Kanconjer nije objavljen za vrijeme njegova života, dok je religiozni spjev Mandalijeva pokornica objavljena za pjesnikova života 2 puta, 1630. godine i 1638. godine, no niti jedan primjerak nije sačuvan. Godine 1659. Bunićevu ljubavnu liriku obilježava duh baroknog senzualizma i hedonizma, a njegovu religiozno-refleksivnu liriku, osobito spjev Mandalijena pokornica, svjetonazorske i duhovne sastavnice katoličke obnove. Kod Bunića je vidljiva ljubav prema rodnome kraju, što nam dokazuje kraj kanconjera koji završava slavljenjem Dubrovačke slobode. Vjerujemo da ste primijetili da na slici plandovanja ne piše Ivan, već Đivo. Naime, Đivo je bilo pjesnikovo drugo ime kojime su bila potpisana neka njegova djela. I za kraj ostaje Ignjat Đurđević. Ignjat Đurđević je rođen 1675. godine u Dubrovniku. Poznat je hrvatski barokni pisac, ali je bio i povjesničar. Prvo školovanje je stekao u Isusovačkoj gimnaziji. Za života je napisao mnoga djela, no najpoznatija su Pjesni razlike i Uzdasi Mandaljene pokornice. Umro je u samostanu Svetoga Jakova na Višnjici, gdje je i pokopan. Sljedeći krug je Ozaljski krug u kojem možemo ubrojiti Petra Zrinskog, Frana Krsta Frankopana i Anu Katarinu Zrinski. Grof Petar I. Zrinski rođen je 1621. godine u Vrbovcu, a pogubljen je 30. travnja 1671. godine u Bečkom Novom Mjestu. Petar Zrinski bio je vani vojskovođa, ali se bavio i pjesništvom. Preveo je Adrijanskog mora Sirena, inače djelo njegovog brata, s mađarskog na hrvatski jezik.
Fran Krsto Frankopan, vojskovođa i pjesnik izražene umjetničke nadarenosti. Povijest je najviše poznat po sudjelovanju u Zrinsko-Frankopanskoj uroti, ali i po literalnom stvaralaštvu. Bio je zajedno sa Petrom Zrinskim 30. travnja 1671. godine pogubljen u Bečkom Novom Mjestu, odnosno odrubili su im glave. Ana Katarina Zrinski je hrvatska spisateljica. Godine 1661. godine u Veneciji je tiskala svoj molitvenik Putni tovaroš, koji je nakon sloma urote još 2 puta bio tiskan u Ljubljani 1687. i 1715. godine. Kao i sva njena dijela, i ovo je napisano mješavinom štokavskog, kajkavskog i čakavskog narječja, točnije ozeljskom kajkavštinom sa štokavsko-ikavskim elementima. Nakon sloma urote 1670. godine trebala je biti zatočena u Judenburgu, ali je zbog velikog požara koji je ondje izbio odvedena u ženski dominikanski samostan u Gracu, gdje je umrla te bila sahranjena u grobnici sestara dominikanki. Sljedeći krug je kajkavski krug. Predstavnik kajkavskog kruga pjesnika je Juraj Habdelić. Rođen je 1609. godine u mjestu koje se zove Staro Čiče u Zagrebačkoj županiji. Studirao je teologiju u Beču gdje je 1629. godine primljen u Isusovački red. Pripisuje mu se 8 dijela, od kojih je autorstvo potvrđeno za 3. Dikcionar je hrvatsko-latinski rječnik od približno 12.000 riječi, sastavljen za školske potrebe. Mjesto u povijesti hrvatske barokne književnosti Habdelić je osigurao moralno poučnim knjigama, odnosno zbirkama religiozno-moralističkog sadržaja, Zrcalo marijansko i Prvi oca našega Adama Greh. Osobita je vrijednost Habdelićevih dijela u njihovoj stilskoj izvedbi, koja prema načinu strukturiranja rečenice, zvukovnim ponavljanjima i uporabi figura pripada baroknoj retorici. Umro je 1679. godine u Zagrebu. I za kraj nam ostaje slavonski krug. Anton Kanižlić, rođen je u Požegi 1699. godine, bio je hrvatski pjesnik, bogoslov i Isusovac. Prevodio je knjige s mađarskog, pisao pobožne knjige i molitvenike, a za njegova dijela karakteristična je kičenost baroka i rokoka. Napisao je Svetu rožaliju, svoje najpoznatije dijelo, i Kamen pravi, smutnje velike, uz još mnogo bogoljubnih dijela. Kanižlić je umro u Požegi 1777. godine.